Dobar dan svima, gdje god da se nalazite u ovom trenutku. Evo, ja sam u Nacionalnom parku Plitvice, za mene jednom od najljepših dijelova Hrvatske. Upravo sam završila svoju šetnju i možda ćete čuti zvuk automobila, međutim niti on ne remeti ljepotu ove šume, prirode, vode i harmoniju svih svetih elemenata na ovom čarobnom mjestu. Tu sam sa svojim prijateljima koje neizmjerno volim i koji su nekako u zadnjih godini nešto, rekla bih, postali moja druga obitelj. Sveta obitelj, ja to zovem sveta obitelj. I nekako htjela sam vam reći da u životu rodimo se obitelj, imamo svoju primarnu obitelj, ali ne trebamo zatvoriti svoja srca mogućnosti da možemo imati i još obitelji u svom životu. Da oko nas postoji toliko predivnih ljudi, predivnih duša i ako im otvorimo svoja srca i ako se povežemo s njima uistinu blisko i prisno, možemo spoznati iskustvo toga da pored svoje primarne obitelji imamo i druge svete obitelji koje nas uistinu mogu ispuniti ljubavlju, povezanošću i mirom. Ali nisam željela pričati o tome, tako se ja uvijek javim pa želim pričati o nečem drugom i onda moj ode na nešto novo. Htjela sam vam pričati kako sam zapravo, jučer sam došla tu na vikend sa svojim prijateljima i kako sam shvatila da još uvijek imam ostatke programa grižnje savjesti u sebi. Kako je zapravo grižnja savjest nešto što smo naučili, nešto što uistinu ne postoji, ali iluzorno postoji kao dio našeg analitičkog uma, kao neki program. I kako nas zapravo ta grižnja savjesti sprečava da uistinu doživamo taj sadašnji trenutak. I da sam bila iznenađena jučer, da zapravo dok sam bila tu sa ljudima koje volim i potpuno uronjena u taj trenutak, počeo se moj analitički um javljati, ali vidiš, sad ti uživaš, a nisi sa svojom djecom. Onda ja kažem, ok, ali sad sam tu, uživam, dobro mi je. Onda se odjednom javi neka druga misao i kaže, vidiš, sad ima ljudi u tvom životu kojima je teško i koji pate, a ti tu uživaš sa svojim prijateljima. I tako se moj stalno nešto pomalo javljao da bi narušio ljepotu tog sadašnjeg trenutka u kojoj zapravo moja svijest silno željela biti. I što sam onda shvatila? Shvatila sam da zapravo tome ne mogu pružati otpor i da sve što mogu napraviti je dozvoliti tim mislima da budu. Jednostavno im priznati da su tu, dozvoliti im da se izraze i reći, ok, vi ste tu, ja znam da je grižnja savjesti još uvijek tu kao dio programa, međutim, ja biram biti u sadašnjem trenutku. Ja želim sada potpuno biti ovdje i uživati u tom trenutku i to me zapravo naučilo tome da u životu šta god da se pojavljuje, da ne trebam tome pružati otpor, nego jednostavno samo priznati to da postoji i dozvoliti tome da bude, jer to je jedini način da to i ode iz mog života. Jer pružanje otpora će uvijek dovesti do toga da je moj fokus na tome čemu pružam otpor i da to zapravo opstaje na neki način u mom polju i u mom životu. Evo, toliko od mene danas sa Plitvica. Grlim vas, ljubim vas, volim vas gdje god da jeste.
uživajte u proljeću, budite proljeće i neka vas danas i ovaj vikend obasja sunce.